Ljudi su poludjeli za time i baš im je super, baš to Hrvatska ima europsku prvakinju u seksu i na temelju bodova publike sam ja bila najbolja i na prvom mjestu. Pozdrav svima, ja sam Marija Zadravec, a ovo su odgovori na vaša pitanja. Pa hvala na komplimentu, pa mislim da sama na sebe. Možemo reći Danny D, porno glumac Danny D. Sweet Mary je nastalo skroz spontano jer sam snimila jedan film kad sam počela tek snimati i oni su trebali neko umjetničko ime. I pošto ono kao Mary, kao Marija Mary i dodala sam samo Sweet i trebala sam nekakvo ime i tako je i ostalo na kraju. Pa naslov je stvarno super, fantastičan, jer stvarno ljudi su poludjeli za time i baš im je super, baš to Hrvatska ima europsku prvakinju u seksu i stvarno su ono oduševljeni ljudi. Zbog tehničkih problema koji su bili na natjecanju, bilo je jako, jako puno i hakerskih napada i bilo je jako puno klikova na stranicu na kojoj se gledao live prijenos natjecanja, tako da je bilo stvarno jako puno tehničkih poteškoća i ja sam zbog svega toga i otišla van. Jer je trebalo je pričekati, pošto je bio vikend, da sve opet proradi, da vidimo šta će se desiti, ako će to sve prefunkcionirati tehnički ili ne, jer to je stvarno bilo previše puno klikova, neočekivano da bi funkcioniralo sve kako treba. Tako da sam ja otišla van s namjerom da se vratim unutra. No, međutim, drugi dan je bilo sve prekinuto. Tako da smo morali, jednostavno je trebalo proglasiti pobjednika, onaj koji je imao najviše bodova i na temelju bodova publike sam ja bila najbolja i na prvom mjestu. Odradila sam i jedina natjecanje kako treba. Mi smo napravili jedno probno natjecanje. I na večer smo napravili live natjecanje jer je radila jedna ili dvije kamere pa smo morali nešto napraviti da ljudi imaju šta gledati. Tako da sam tu bila najbolja i po glasovima publike i na temelju toga to mi je i donijelo pobjedu. I tako je na kraju i završilo da sam službeno proglašena pobjednicom. Pa općenito to svako se može prijaviti gdje želi, to svako može pronaći, na primjer po internetu, internet stranicama ima razno razne agencije koje se bave sa time da uzimaju glumce pa ih promoviraju, daju im poslove za snimanja u raznim produkcijama, tako da ono, svako ko želi se baviti sa time mora se malo potražiti gdje ko traži i gdje bi on mogao biti zanimljiv u kojoj kategoriji i tako nekako započeti. Najbolje je to preko agencije jer stvarno ima jako puno agencija koje se bave time da preporuče produkcijama glumce. Da. Jako puno baš. Ipak je to moje rodno mjesto i nekako je uvijek se lijepo vratiti u rodno mjesto, da. Znam. Recite mu samo da znam, da. Pa ne mogu točno pričati o tome, pošto je to sve još uvijek u procesu. Tako da ne bi ni smjela previše pričati što se tiče točne nagrade i kako je to sve na kraju bilo i sa time, jer to je uvijek još
aktualno u procesu, dok se sve ne završi, onda ću moći pričati o tome. To je teško pitanje. Prvo, možda uložiti u neki biznis koji sam već i prije planirala. Već sam prije planirala svoju produkciju sa hotelom u Istri. To je već dugo u mom planu. Malo je teško to realizirati jer nisam stalno ovdje, pa onda je to uvijek neki problem. I možda neko putovanje, možda podijeliti prijateljima isto. Tako da, eto, ne znam, vidjet ću, ima dovoljno. Pozdrav svima i širite samo ljubav i volite se.